Moje ime je Tomica, putnik, putopisac i hodač na duge staze. Jednoga dana odlučio sam promijeniti svoj život te sam dao otkaz i krenuo na put. Autostopom. I ne bilo kamo, već na drugi kraj svijeta, na Novi Zeland. Tako je započeo moj novi život. Dani su prolazili, tjedni su prolazili, mjeseci su prolazili, godine su prolazile. Bye. Ciao. Tanbin. 3,5 godine kasnije stigao sam na konačno odredište. Ali to mi nije bilo dovoljno i odlučio sam učiniti nešto drugačije, nešto novo. Nabavio sam kolica, u njih ubacio sve svoje stvari i jednostavno počeo pješačenje. 3 mjeseca kasnije, 1500 km u nogama, prehodao sam cijeli Novi Zeland i time završio svoje dugogodišnje putovanje. Puno toga dogodilo mi se na putu. Puno. Radio sam kao stažist u nekoliko bollywoodskih filmova u Indiji. Stopirao sam kroz ogromnu pustinju u Omanu. Spavao u policijskim postajama širom Azije. Volontirao po farmama i školama. Popeo se na nekoliko vulkana u Indoneziji. Živio s ladyboyevima na Tajlandu. Penjao se po Himalaji. Živio s budističkim monasima. Čak sam se zaručio s prekrasnom Vijetnamkom u Australiji. Da. A kada sam se konačno vratio doma, započeo sam pisati knjigu o mom putovanju. I sada, 9 mjeseci kasnije, knjiga je konačno gotova. A da bih izdao tu knjigu, potrebna mi je vaša pomoć. Potrebni mi ste vi, trebam vas da podržite ovu kampanju i time omogućite da knjiga ugleda svjetlost dana. I uskoro će stići na vašu kućnu adresu. I tko zna, možda će vas moja priča potaknuti da i sami učinite nešto slično. Da raširite svoje krila i odletite u svijet. Ili možda samo da dignete palac i kopnenim putem. Ljudi, hvala vam lijepo na podršci. Hvala.